Dobro jutro svima još jednom. Evo, vrijeme je da krenemo dalje s linearnom 2. Naslov novog poglavlja je unitarni prostor i to je treće poglavlje u ovom drugom dijelu. Sjećate se ne tako davno, zapravo onda kad smo se upoznali, naslov je bio vektorski prostor i zapravo smo se time bavili sve do sad. Radili smo vektorske prostore i uveli razne pojmove, razne koncepte u njima, a onda i operatore na vektorskim prostorima. To je ono bilo zadnje što smo radili. Unitarni prostori nije sad nešto sasvim drugo. To su vektorski prostori na kojima je definirano još nešto. I to još nešto će nam zapravo pomoći da riješimo još neke probleme, odnosno da postavimo još načine rješavanja nekih novih problema koji se javljaju, a koje ne možemo riješiti u vektorskim prostorima. Prije nego krenemo na definicije, prvo malo motivacije da vidimo gdje se to uopće dešava i što želimo napraviti. Dakle, ajmo sa vrlo jednostavnim primjerom, recimo da se nalazimo u ravnini, drugim riječima u prostoru R na kvadrat. Recimo da imamo neki pravac B i točku izvan tog pravca, točka A. Zanima nas koja točka na pravcu B je najbliža točki A. Pitanje je jasno, nadam se svima. Dakle, pogledamo ova točka, ona je udaljena za ovoliko, ova za ovoliko i naravno da ne pretjerujem jer nam je svima očito da je ova točka T0 s pravca P najbliža točki A i to je ona točka za koju je pravac kroz T0 i A okomit na pravac P. Dakle, točka A ne pripada pravcu P, a ono što tražimo je točku T0 takva da je udaljenost od T0 do A manja ili jednaka od udaljenosti T do A za svaku točku T s pravca P. Dakle, ovo ovdje mi je oznaka za udaljenost između T0 i A. Točaka T0 i A, znamo kako to izračunati, ovo analogno. I još tražimo da ta točka T0 bude također s pravca P. Dakle, kako smo već objasnili, T0 je takva da je pravac T0A okomit na P. Logično i jasno. Ajmo bez smanjenja općenitosti pretpostaviti da pravac P prolazi kroz ishodište. Zašto je to bez smanjenja općenitosti? Pa ako ne prolazi kroz ishodište, naprosto cijelu sliku translatiramo tako da pravac naštivamo da prođe kroz ishodište, riješimo tu i vratimo se nazad. Dakle, zaista bez smanjenja općenitosti. Točka A. Rekli smo da ne pripada pravcu P. I to isto nije nikakvo smanjenje općenitosti, jer ako bi točka A pripadala pravcu P, tu ne bi bilo ništa za rješavati. Onda je ona sama sebi od svih točaka najbliža. Vrlo slično u R na treću. Zapravo moglo bi biti i ista skica, nacrtati pravac i točku izvan pravca, ali nema potrebe da isto crtamo. Dakle, u R na treću ću pogledati ravninu. I iz istog razloga, kao i malo prije, mogu bez smanjenja općenitosti pretpostaviti da prolazi kroz ishodište i uzmemo neku točku A koja je izvan ravnine. Dakle, tražimo točku T0 iz ravnine pi takva da je udaljenost od T0 do A manja ili jednaka od udaljenosti od T do A za svaku točku T iz P.
problem iste vrste. I to je jasno, recimo ovo je udaljenost do ove točke, do ove, naravno da će to biti ova točka T0, takva da je AT0 okomito na ravninu pi, dakle koji god pravac u ravnini pi nacrtam, uvijek ću dobiti, treba dobiti pravi kut, ili tako? Dakle, takva točka T0 postoji i to je upravo ona točka sa ravnine pi, iz ravnine pi, tako da je T0a okomito na ravninu pi. Dobro. Dakle, dva vrlo konkretna primjera i sve nam je jasno. Dakle, svi pojmovi koji smo koristili su nam jasni. Tako ste mi rekli. Ajmo sad probati to izreći u terminologiji vektorskih prostora. Pa što smo imali? Imali smo u prvom slučaju gdje se sve dešavalo. U r na kvadrat, ovdje u r na treću. Dakle, imamo, evo tu ću napisati, ili ipak tu, ovaj r na kvadrat, odnosno r na treću, to je bio vektorski prostor V. Pravac P ili ravnina pi, što je to? Podprostor i zato smo zapravo stavili da prolazi kroz ishodište. Inače bi bila mnogo strokostali lakše nam je s podprostorima. Dakle, ovaj pravac P, odnosno ravnina pi, to su bili, to je podprostor M ovog gore vektorskog prostora V. Točka A je bila neka točka prostora x iz V koja nije pripadala podprostoru M. I to je dakle bilo to okruženje. A što je bio problem? Pa problem je bio naći točku, ajmo je nazvati y0 iz M, koja je od svih točaka iz M, ili od svih elemenata iz N, ajmo tako, elemenata, iz N, najbliža ovoj zadanoj točki, odnosno najbliža x-u iz V, ovom x-u koji je zadan. Dakle, sve je bilo jasno, ali ako sad zaboravimo da je V r na kvadrat ili r na treću i kažemo V samo neki vektorski prostor, M je neki njegov podprostor, x točka izvan prostora, ima li smisla ovaj problem? Razumijete li sve? Naći y0 iz M, točku koja je od svih točaka iz M najbliža x iz V. Ima li neki pojam koji ne razumijemo? Najbliža. Dakle, što uopće ovo znači? U vektorskom prostoru općenito mi znamo zbrajati, množiti, raditi linearne kombinacije. Ne znamo što znači najbliža. Najbliža podrazumijeva nekakvu udaljenost, je li tako? Najbliža znači nekakva najmanja udaljenost. Još jedna stvar koju ne razumijemo u općim vektorskim prostorima, a tu nam je bilo savršeno jasno, je ovo što se pojavilo u rješenju. Okomitost. Što je to u općenitim vektorskim prostorima? Dakle, svakako bi bilo dobro uvesti neki koncept koji će proširivati ove ovdje koncepte udaljenosti, okomitosti ili možda ne samo okomitosti, nego kuta općenito u proizvoljne vektorske prostore. Na koji način to još ne znamo. To ćemo uskoro vidjeti. I onda ćemo probleme ovog tipa moći rješavati. Dakle, mi ne samo da u apstraktnom vektorskom prostoru ne znamo ovaj pojam, mi već u r na četvrtu to ne znamo. Jer ne znamo doživjeti r na četvrtu i ne znamo što znači pravi kut. Ne možemo to izmjeriti. Dobro, još jedna stvar koju hoću reći da ne ispadne da se ovakvi problemi mogu javiti samo u r na kvadrat i r na treću, pa zašto ih uopće uvodimo općenitije, je sljedeće. Mislim da će ovdje stati. Ovo ćemo raditi, mislim da će to biti zadnja, za recimo dva tjedna, zadnji dio u ovom, zadnja sekcija u ovom dijelu unitarni prostori, ali ćemo sad samo opet motivacijski uvesti. U linearnoj algebri 1 zapravo završili smo je
učenjem sustava linearnih jednadžbi. I bez obzira što se možda to čini kao samo primjena Gaussovih eliminacija, ako se malo ako malo diskutiramo, sjećamo se da je to zapravo puno teorije vektorskih prostora. Imali smo i podprostore i dimenzije, linearnu zavisnost ljuske i slično. Znači, ovdje je zaista puno teorije vektorskih prostora uključeno. Neka je A matrica tipa MN. Sustav je mogao biti rješiv ili nerješiv, tog se sjećate. Ako je rješiv, naučili smo kako ga riješiti. Što ako nije rješiv? Kako ćete uopće prepoznati da sustav nije rješiv? Tog se sjećate. Kronecker-Capelijev teorem, jel da? Mm-hmm. Dakle, sustav nije rješiv ako i samo ako je rang od A različit od rang od AP. Rang od A, to je dimenzija prostora kojeg razapinju stupci od A, a ovo je dimenzija prostora kojeg razapinju stupci od A plus taj vektor B. Sjećate se. E sad, kad ovo malo drugačije formuliramo, to će biti ako i samo ako ovaj B se ne može napisati kao linearna kombinacija vektora stupaca od A. Jel' tako? Ovo. Dobro. Dakle, ajmo se vratiti na početak. Pretpostavimo da sustav nije rješiv. To da sustav nije rješiv, to se vrlo često dešava. Mislim, na prvu nam se može činiti da ako nam je netko dao nekakav problem, da nam je dao problem koji, da je nešto pogriješio, da smo pogriješili u zadavanju problema jer sustav nema rješenja. Recimo, ako kažemo da, ne znam, ja i moj brat imamo, to nije dobro da za godine pričam, ali 100 godina, a za dvije godine ćemo imati 200 godina, naravno da ćemo dobiti sustav koji se ne može, koji nema rješenja. Ali nije uvijek takva situacija da je sustav krivo postavljen. Dakle, često se u praksi pojavljaju sustavi koji su nerješivi zato što nastaju na osnovi eksperimentalnih mjerenja. A nijedno mjerenje nije 100% točno. Dakle, zamislite, na primjer, da vi znate da se neke tri točke nalaze na pravcu i sad idete mjeriti, ne znam, ravnolom. A nećete baš točno izmjeriti. Ako izmjerite pa ponovno nacrtate, vjerujem da ćete dobiti ovu točku. Pa onda tu ovu točku i tu ovu točku. Ili ne, ajmo tu. I sad ne postoji jedan pravac koji prolazi. Ali vi hoćete nekako aproksimirati, dobiti nekakvo najbolje rješenje. Ajmo se vratiti na ovo. Dakle, sustav linearnih jednadžbi, zaista se može često dogoditi da sustav nije rješiv. Da rang od A nije jednak rang od AP. Sad, ako već nemamo to egzaktno rješenje, onda želimo nekako naći najbolje moguće rješenje. Što znači najbolje moguće rješenje, što znači najbolja aproksimacija i o tome možemo isto pričati. Ali u svakom slučaju javlja se potreba da ipak dobijemo neko približno rješenje ovog sustava AX jednako B koji nema točno rješenje. E sad, nije jasno da je ovaj problem istog tipa kao i ovaj ovdje. Ne izgleda tako, jel da? Što zapravo aproksimiramo? Ne možemo reći da aproksimiramo točno rješenje kad ono ne postoji. Ali zapravo pogledajte ovo, kako smo modificirali tu situaciju da sustav nema rješenja. Pa, točka B ne pripada ovom ovdje. Imali smo sličnu situaciju ovdje. Imali smo taj podprostor M i točku koja ne pripada. Kad gledamo AX jednako B, dakle, ova točka, ajmo ovo značiti sa tim podprostorom M. Dakle, ova točka B, kad sustav nije rješiv, ne pripada M. A sve ove ovdje točke AX jednako B, to su linearne kombinacije stupaca od A. Jel da?
Jer ako ovaj x napišete kao x1 do xn, a ovaj a napišete kao s1 do sn, kad to izmnožite dobijete x1a1 plus, x1 s1 plus i tako dalje. Dakle, ovo su elementi iz M. I, ok, ovaj ax minus b, on je sigurno različit od nule, jer ovaj nije iz M, za svaki x. Ali nekako hoćemo da to bude najmanje moguće. Dakle, tražimo onu točku koja će najbolje aproksimirati ovaj b. Kasnije ćemo detaljno, za sad samo da vidite da je problem istog tipa. Dobro. U redu? Sad se nadam da ste, da sam vas uvjerila da ima potrebe za uvođenjem novih pojmova, pa ajmo razmisliti kako bismo. I naravno, opet ćemo pomalo prepisivati iz one situacije za koju znamo kako se to radi. Dakle, iz dvodimenzionalnog i trodimenzionalnog prostora. Dovoljno je gledati dvodimenzionalni prostor, s tim da uvijek nekako se prebacujemo. Ponekad nam je lakše gledati r na kvadrat, a ponekad v2 od o. Ovisno o zapisu, o slikama. Dakle, to nam je skoro isto, naravno nije točno jednako, ali isto identifikacija koju radimo je naravno točka A iz ravnine se identificira sa, radi vektorom OA iz V2 od O, kojemu je taj A upravo krajnja točka. Dobro, i sad gledamo A iz V2 od O. Recimo da je A radi vektor OA, tamo imamo duljinu. I označavamo je ovako, kao apsolutno. To je duljina radi vektora A, tako se zove. A što je to? Pa to je po definiciji duljina dužine ove, OA. Dakle, ništa nas ne zanima ova strelica, naprosto već time, tom mjerom kojom mjerimo ćemo izračunati koliko ima A tih jedinica, to će nam biti duljina dužine. Sljedeći je kut. Ako su zadana dva vektora, A i B radi vektora iz V2 od O, OA i OB, pa naravno, što će kut biti između njih? To će biti ovaj kut, opet zaboravljam strelice, A, O, B. Dakle, to je, ovako označavamo, kut između A, B je zapravo kut A, O, B. S tim da se možemo pitati možda hoćemo li uzeti ovaj ili ovaj. Uzet ćemo uvijek manji, dakle ne ovaj tu. Pa ako kažemo uzet ćemo onaj koji pripada segmentu 0pi, onda smo sad odredili koji od njih dva uzimamo. Jedina stvar, naravno ovdje nul vektor malo smeta. Ako je neki A ili B, ako je jedan od njih nul vektor, onda tu nemamo ovog drugog, recimo, kraka, pa onda kut nije definiran. Dakle, ako je A jednako nul vektor ili B jednako nul vektor, tada kut, sad ovdje imamo viška, nema veze, nije definiran. Ali neće to smetati, uklopit će se to i u daljnju priču. Dobro. Naravno, oznaka za okomitost je ova, A okomito na B. To znači da je kut između A i B pi pola. Sve to znamo. I možemo po dogovoru reći da je nul vektor okomit na svaki vektor.
Znači, null vektor je okomit na A za svaki A iz V2. Dobro, dakle, ništa što ne znamo, ali da utvrdimo i da ponovimo. Dakle, u prostoru V2 od O, isto tako i u V3 od O, imamo pojam kuta i imamo pojam duljine. Jeste kad čuli za skalarni produkt? Skalarno množenje? Jeste. Dakle, ako niste, svejedno, ja ću to sve tu navesti. Kad imamo dva vektora, tada se definira ono što označavamo ovako. A puta B. Kao duljina vektora A puta duljina vektora B puta kosinus kuta između A i B. Ovdje sam malo ovako podigla, zato što čim kažemo kut između A i B, a u slučaju da je neki od nul vektora, taj pojam nije definiran, znači da bismo trebali zapravo izdvojiti onaj slučaj kad to nije definirano, odnosno kad se ova formula ne može primijeniti ovako. A ovdje ćemo naravno staviti nulu ako je A nul vektor ili B. Nul vektor. Naravno, uočite da, evo, na primjer, neka je A nul vektor. Kako god da smo odlučili definirati kut između nul vektora, to bi bio, naravno, neki kut i njegov kosinus bi bio ograničen. Jel' tako? A duljina vektora A, ako je A nul vektor, bi bila nula. Pa bi onda ovaj izraz dao nulu kao što ovaj drugi red i kaže. Hoću reći da sad to pišem ovako precizno, a kasnije ću uvijek pisati samo prvi red, podrazumijevajući da ako je neki vektor nul vektor, da je to nula. Jer je tu neki faktor nula, ovo bi bilo ograničeno da smo nekako definirali. U svakom slučaju, uočite da to, ovo tu, će biti broj. Dakle, imamo dva vektora, a ovo što ćemo izračunati, to će biti broj, u ovom slučaju realan broj. A, B iz R. I taj AB nazivamo skalarni umnožak ili produkt radi vektora A i B. Taj skalarni produkt ima neka svojstva i to možemo odmah uočiti. Recimo, ako izračunamo A puta A, kut između A i A je naravno nula, kosinus je 1, dobit ćemo duljina od A na kvadrat. A naravno da, iako je A nul vektor, da ćemo dobiti opet istu situaciju. I to je tako za svaki A. U svakom slučaju, to je veće ili jednako od nule. To je jedna stvar koju primjećujemo. Druga stvar primjećujemo da kad će A puta A biti baš jednak nuli. Znači, to je ovo. Kad će biti nuloj? Kad je duljina vektora nula, s obzirom na to kako je duljina definirana, to je ako i samo ako se radi o nul vektoru. Dobro, što još možemo uočiti? Pa, recimo da, pa dobro, nije mi bitan red. Ako uzmemo alfa puta A puta B, da će to biti alfa puta A puta B. I to je tako za sve skalare alfa i za sve AB iz V2 od A. Doduše, ovdje treba malo ipak računa. To vam ostavljam za zadaću. Naprosto nacrtajte ovaj skalarni produkt od alfa A i B.
pa će tu biti duljina od alfa a puta duljina od b puta kosinus kuta između alfa a i b. Sad, naravno, ako imate ovakvu situaciju a i b, koliki je kut između alfa a i b u odnosu na kut između a i b? Što ćete mi reći tu? Uvijek. Što ako je alfa minus 7? Onda je ovo alfa a, jel da? Dakle, ovisno o tome je li alfa pozitivan ili negativan. Ako je pozitivan, onda je to točno kut između a i b. A ako je negativan, onda je to... Pi minus, jel da? Pi minus taj kut između a i b, pa onda malo to raspišite. Mi ćemo drugačije malo dokazati već nakon što uvedemo apstraktni pojam, a za sad samo hoću da uočimo te stvari. Sljedeće je ovo. Dakle, s obzirom da se radi o množenju, možda nekakva vrsta distributivnosti, pa zaista da, to se da provjeriti. Ja neću sad, nego za nekakvih 20 minuta vjerojatno. Ovo vrijedi. Dakle, mogli bismo reći da je to distributivnost. Ovo gore, naravno, kvazi-asocijativnost. Ovo nekakva pozitivna definitnost ili tako nešto. I konačno svojstvo, kad je već množenje, pa možemo se pitati za poredak, odnosno za komutativnost, vrijedi li ovo? Pa da, jer ovo možemo zamijeniti mjesta, kut između a i b jednake kut između b i a, dakle ovo također vrijedi. Sad, naravno, mogli bismo nabrajati još neka svojstva, ali recimo da su nam ova trenutno bitna i pokazat će se da su bitna. Naravno da možemo evo već tu vidjeti, aha, pa što ako na b stavimo zbroj? Pa valjda se iz ovog i ovog to može dobiti. Dakle, na V2 od O, tom slučaju kojeg jako dobro poznajemo, imamo pojam duljine i pojam kuta. Na osnovu njih se definira skalarni produkt dva vektora. Taj skalarni produkt ima ova svojstva. Međutim, ono što nam je najbitnije ovdje je povezanost skalarnog produkta i ovih pojmova koje želimo uvesti općenito. Pogledajte ovaj tu komadić. On kaže da je duljina vektora korijen iz a puta a za svaki a iz v2 od o. Drugim riječima, kad imamo taj skalarni produkt, onda iz njega možemo izračunati duljinu vektora a. Nadalje, dva vektora su okomita ako i samo ako ili je neki od njih nul vektor ili je kut između njih pi pola. Ako je neki od njih nul vektor, onda ćemo dobiti nulu. Ako je kut između njih pi pola, onda ćemo tu dobiti nulu. Dakle, ako i samo ako je ovaj izraz jednak nuli. Što će reći da i raspoznavanje okomitih vektora se može napraviti kroz taj skalarni produkt. Dobro? Ok, znači, ovo je onda nekakav naš plan. U vektorskom prostoru, na vektorskom prostoru, definirat ćemo nešto što će oponašati ovo ovdje. Što ćemo od tog preslikavanja zahtijevati? Pa ovo što smo, to bazično što smo prepoznali kod ovog preslikavanja, a onda ćemo reći da je duljina vektora korijen iz tog što smo definirali, odnosno da su dva vektora okomita ako je taj skalarni produkt u tom općem vektorskom prostoru ako je jednak nuli. Dobro, dakle, nekako pomalo idemo na opačke. Ovdje smo skalarno množenje izgradili iz već tih pojmova koji smo imali, a tamo ćemo definirati to preslikavanje i preko njega definirati pojmove duljine.
Još možda, evo, imam tu jedan red prazan, pa šteta da ga ne iskoristim. Opa. Uočite da za svaka dva vektora a i b ovo računamo. Sličnu situaciju smo imali kad smo uvodili operacije zbrajanja i množenja skalarom. Tako. Dakle, za svaka dva vektora uzmem neki par vektora a, b i njemu pridružim taj broj koji smo sad rekli kako se računa. Na taj način dobivamo preslikavanje. Domena je ovo, jer uzmemo jedan i još jedan vektor, a kodomena je r. To preslikavanje treba nekako označiti. E sad možemo napisati da je to funkcija f koja ide, ali da ne uvodimo neko slovo, to preslikavanje je točkica. Točkica jer je to tu točkica. Ok. Ovo je bio uvodni dio, sad idemo na prvu točku. Definicija, primjeri i osnovna svojstva. Pitajte ako ima nekakvih pitanja. Iz ovog ovdje što piše zapravo, sad ćete vidjeti kad napišem, znamo kako će glasiti definicija. Dakle, glavna ideja je uvesti na vektorskim prostorima pojmove duljine, udaljenosti i okomitosti. A onda ćemo vidjeti zašto. Zašto smo sve to, osim ovih primjera, zašto općenito nam ti pojmovi jako dobro služe. Definicija, primjer i osnovno svojstvo je naslov točke 3.1. Definicija, primjeri i osnovna svojstva. Dakle, ajmo odmah od definicije. Neka je V vektorski prostor nad poljem F. Skalarni produkt. Ili skalarno množenje. Je preslikavanje ostavite malo tu mjesta za oznaku preslikavanja, ja ću samo sad napisati što su domena i kodomena. Dakle, sa v puta v u, to je sad onaj gore treći red koji sam nakladno napisala, dakle pogledajte, to želimo sa v2 od o puta v2 od o u r. Sad ide sa v puta v. E sad neće biti općenito u R, nego u F, jer nam se može dogoditi i kompleksni vektorski prostor, koje ima sljedeća svojstva. Prvo svojstvo je da je, ovako ga označavamo, xx. Dakle, šiljete zagrade, uglate ili kako ih zovete, xx, naprosto ne stavljamo okrugle da ne pobrkamo s uređenim parovima. To je veće ili jednako od nule za svaki x iz v. To je ovo prvo svojstvo koje smo uočili. Sad kad sam već uvela oznaku za skalarni produkt vektora sa samim sobom, onda sad možemo dodati ovu oznaku. Dakle, ovako pišemo te zagrade, a tu gdje idu varijable napišemo točkice. Smo to negdje već imali. Jeste to negdje vi već imali? Niste? Dobro, u svakom slučaju ovo ćemo vrlo rijetko koristiti. Sad bi mogli uvesti neku novu oznaku S koja ide sa V puta V, pa onda još jednu definiciju napisati da to poistovjećujemo. U svakom slučaju to je preslikavanje koje ide sa kartezijevog produkta V puta V u polje, ovo polje nad kojim je V, i ima ova svojstva. A kako ćemo ga označavati, to je manje bitno. Naučit ćete se kroz studij da je to potpuno prirodno.
Drugo svojstvo tamo kaže da je, ako ga vidimo, a puta a nula, ako i samo ako je a nul vektor. A puta a sad zapisujemo ovako. To je jednako nuli, ako i samo ako je taj x nul vektor. Treće svojstvo, dobro, ne idem baš redom, ali bolje da napišem kako je u skripti. Sad ću staviti ono što smo tamo nazvali distributivnost. Dakle, na prvom mjestu imam zbroj, na drugom samo jednog. I onda se to razbije na ovo dvoje. I to je tako za svaka tri vektora x1, x2, y iz V. Dobro. Četvrto svojstvo je ovo sa alfa. Dakle, tamo piše alfa a, pa će to doći alfa x puta b, znači skalarno sa y, tako čitamo, je jednako a, opa, alfa izađe van, a onda je tu xy. I to je tako za svaki skalar alfa i za svaka dva vektora xy iz v. I preostalo svojstvo, gore piše a puta b jednako b puta a. E sad, pokazuje se da se u kompleksnom slučaju to mora malo modificirati. U realnom slučaju bi bilo točno ovo. A puta b jednako b puta a. Dakle, sad u ovim novim oznakama to je to. Međutim, u kompleksnom slučaju treba staviti konjugiranje. To su kompleksni brojevi i to je konjugiranje. Uočite da, ja sam malo prije napisala za realni slučaj, pa sam sad rekla za kompleksni slučaj. Međutim, ova formula pokriva i jedno i drugo. Jer ako je broj već realan, neće mu se ništa dogoditi kad napravimo konjugiranje. Dobro? Dakle, nemojte da vas zbunije to konjugiranje, jer ono ništa ne, nikako ne djeluje. Bez veze je tu. Ali ga pišemo da ne bi morali razdvajati te situacije kad je realan, kad je kompleksan. Evo ga. Dakle, skalarni produkt, odnosno skalarno množenje na prostoru V je preslikavanje koje paru vektora pridružuje neki broj. Zato se zove skalarno množenje, pridružuje skalar i ima ovih pet svojstava. Ispostavilo se da je upravo tih pet svojstava onog tamo prototipnog primjera važno i da ono uspostavlja one pojmove koje želimo. Kad uzmemo ovo za neka dva, to je ono što nazivamo skalarni produkt vektora x i y. Čitamo x skalarno sa y. X skalarno sa y. Dakle, ovo je skalarni produkt od x i y. I sad je vrijeme da kažemo što je to unitaran prostor. Znači, kad imamo v i na njemu zadan ovaj skalarni produkt, onda je V unitarni prostor. Unitarni prostor je vektorski prostor na kojem je zadan neki skalarni produkt. Dakle, V, kad kažemo da je to unitarni prostor, to je zapravo vektorski prostor plus neki skalarni produkt. I naravno da bi bilo preciznije pisati V zajedno s tim preslikavanjem. Kao što ako se sjećate kod vektorskih prostora, govorili smo V je vektorski prostor, ali tamo na samom početku smo rekli V plus puta je skalarni prostor, je vektorski prostor. Da kao naznačimo te operacije. Međutim, to je dugačko i komplicirano. Mi ćemo reći V je unitarni prostor i podrazumijevati da čim kažemo ovu riječ unitarni, da postoji skalarni produkt. Ako nekad bude trebalo u konkretnoj situaciji navesti o kojem unitarnom prostoru, odnosno o kojem skalarnom produktu pričamo, to ćemo navesti. Neće nikad biti zabune.
Dobro. Možemo u ove dvije minute još samo tako da dođemo do primjera uočiti sljedeće. Dakle, prvo što možda da malo nazive kažemo, ovo smo tamo nazvali distributivnost jer je točno tako izgledalo. Međutim, sad ovdje to ne zovemo distributivnost, ovo bi više bilo u smislu linearnih operatora linearnost na prvom argumentu, odnosno aditivnost. Jel da? Kad bismo fiksirali ovaj drugi vektor i mijenjali prvi, on se baš nekako aditivno ponaša. Dakle, ovo je kao aditivnost u prvom argumentu ili u prvoj varijabli. U prvom argumentu. Malo terminologije. Ovo ovdje zadnje svojstvo, već smo napomenuli da tu ima razlike kad je f jednako r ili kad je f jednako c. Kad je f jednako r, tu piše xy je jednako yx. Tamo smo to zvali komutativnost, ovdje ćemo zvati simetričnost. Simetričnost, nema potrebe za objašnjavanje, a u ovom drugom slučaju, kad je f jednako c, s obzirom da se javi taj potez, onda to nazivamo hermitska simetričnost. Vidjet ćemo kasnije da to ima veze s hermitskom matricom, koju zapravo mi na predavanjima nismo uveli, ali možda ste vi na vježbama ipak spomenuli onu zvijezdicu. Dobro. Ovo tu nije da ne bi bilo potez. Dobro, stat ćemo tu pa ćemo nastaviti nakon pauze. Ima li pitanja kakvih možda? Jasno je.